meni je najviše žao, jer taman je Zagreb prosvjetlo, uzletio, pun grad ljeti. Čak sam mislio, pa idemo ostati ono, pola mjeseca, nećemo bježati. Divno je, predivno je, pun turista. Znaš, ljudi su počeli, sve je išlo nekom uzlaznom putanjom i onda je pandemija i ovo nekako sve. Ali ja sam uvjeren da se to uz dobru volju može, znaš, onako... A vidjet ćemo sad, neće Tomašević imati previše vremena, on si je dao sad, ne znam, ma nije samo Tomašević, tu je i gradonačelnik Splita, tu su svi. Znaš, ja stvarno ne gledam predznak, ono, ja navijam za svakog ko će donijeti dobro ovo. Bio on iz velikih stranaka, iz malih, nezavisni, samo napravi korak naprijed. Napravi, znaš, nažalost, dugo vremena biraš između, kao uvijek biraš manje zlo. I sad se nekako ukazuju ono, da, nova lica, dobro i bolje, i još bolje, pa evo. Ne možete reći, opet je mala izlaznost na izborima. Ali opet, ok, ali znaš šta je mene razveselilo? Puno je bilo tih obračuna u drugom krugu gdje su underdogovi pobjedili u konačnici favorite i pokazali zapravo da ti stari mastodonti politike u biti im je vrijeme izašli. To me baš razveselilo. Neovisno o tome kako će se novi snaći, ali neka promjena uvijek dobra. Da se bar vidi da je znaš promjena. Šta, ne može... Ne bre gore, ono, ne bre gore. Sve ljude možeš varati neko vrijeme, neke ljude možeš varati svo vrijeme, ali sve ljude ne možeš varati sve vrijeme. Jednostavno ljudima dođe, stani, ajmo nešto novo, ajmo udahnuti zraka malo. I ja se nekako osjećam da se klima u tom smjeru mijenja na bolje. A inače izlaziš na izbore, pratiš politiku? Uvijek izlazim na izbore, da. Misliš da je to građanska dužnost? Pa ne dužnost, to je tvoje, što kaže konkretno novi gradonačelnik Zagreba, to je tvoje pravo koje treba iskoristiti jednostavno. Mislim da je ta inertnost neke ekipe koja ne vjeruje u promjene i ne bavi se, nije to politika. To je jednostavno čovjek koji će tebi potpisati hoće li škola biti ovdje ili ovdje. U mojoj ulici nema trotoara, jel? Znači, nogostup ne postoji, djeca idu, a auti idu iza leđa, znaš. I ja sam ono, pokušavao ukazati na to, nemaš kom ukazati. Jednostavno, čuju te, ne čuju te, onda pred izbore dođu, obećaju školu, pa se škola evo nije izgradila, moji svi klinici već i završili. Tako da, ja sam optimist, uvijek vjerujem ono, da se može i da će biti bolje i stvarno. Evo, konkretno, znači, nama život prolazi evo, meni konkretno, morao sam to spomenuti kad već da zloupotrijebim tvoj podcast, evo, i Renea i mene, imamo sudski proces u Pazinu koji traje 17 godina. Bolesno. Ali sudski proces koji svakom kom sam, znači, ja sam završio pravo ovih 17 godina, apsolutno. Znači, imamo čistu situaciju gdje je taj spomen dom u Pazinu koji je, mislim, znači, ono, toliko se osjećaš obespravljeno, a ne može ti niko pomoći. Ne smije ti pomoć, a istovremeno ekipa koja radi protiv tebe, koja tamo zajedno doručkuje ruča i večere, određuje hoće se obogatiti na tvoj račun bez ikakve pravne osnove. Znači imamo pravno čistu situaciju, 17 godina i opet je vraćeno na početak. I sad se čovjek se pita, ja znam sve ljude u ovoj državi. I s nekima sam i razgovarao na tu temu i svi su mi rekli da, pravo je pravda, ti nije ista kategorija. Pa čekaj, moguće da nema neki, ako neki sudac pet puta prosudi nelogično, pristrano, podmićeno, da taj sudac i dalje sudi. Da, zato što oni odlučuju sami o sebi. To se vidi sad u Osijeku isto. To znači, evo, ne znam, znaš li za naš slučaj? Znači, ne znam, ne znam što je bilo, da. Znači, Rene i ja smo igrali predstavu. Imali smo neke male prskalice, nebitno. Oni su imali neispravan zastor u Pazinu. Taj zastor je planuo. Vatrogasac koji je trebao biti tu po ugovoru je cugao u kafiću. Zapalio se jedan mali dio, nikad utvrđeno da li od nas ili od reflektora, nebitno, jer to je gore bilo bure baruta. Nepremazan zastor koji nije spuštan i nebitno. Da skratim priču, izgorio je zastor, Rene je prvi gasio dok je ovaj došao, već je to. Nitko nije ozlijeđen, super. Procjena štete, oni imali policu na 4 milijuna kuna. Croatia osiguranje platila njima 380 tisuća koliko je bila stvarna vrijednost. Nakon toga slijedi sljedeće. Oni dobivaju obrat. Da. Od grada, od županije po 500 tisuća kuna za obnovu. Dobro. Od Ministarstva kulture traže i dobivaju 1 milijun i 300 tisuća kuna. I tuže Renea i mene na 3 milijuna kuna. I sad ja sam 17 godina živiš s tim. 3 milijuna kuna. Znači to je čisto, što kažu u pravnim rječnikom, kako ono kažu, bogaćenje bez osnove. Jel? Znači, bespravno bogaćenje, da. Znači, nemaju nikakvo uporište za to. Već je krug zatvoren time što su oni naplatili sa Croatije. Croatia nas dalje tjera i to je to. Jel? Znači, bilo koje osiguravajuće društvo, ako smo mi krivi, a mi kazneno nismo krivi,
Znači, takav apsurd s kojim ja 17 godina živim. Da ti grči tu cijelo vrijeme. Da, naravno, i oni meni stal tri puta sjedaju na imovinu, pa ih ovi odbiju, pa ovo, pa je bilo gotovo, pa je Vrhovni sud vratio. Ali, znaš, je moguće da neko igra igru, a ti ne smiješ se nikom obratiti, jer utječeš na sudstvo, evo. Mislim, morao sam to izbaciti iz sebe. Koliko takvih slučajeva ima, ono, tipa čovjek nije platio račun koji mu nije dolazio i dođe mu s kamatama ovrha i uzme mu stan. Znaš, ono, sreća, pa postoje takve emisije koje barem malo upiru prstom i tiskani mediji i portali koji ukazuju na te obespravljene ljude. Znaš, to jednostavno ne smije. I onda se pitaju zašto je sudstvo zatrpano. Ovdje nema ništa sporno. Ovo je trebalo biti ovako zaklopljeno i čao đaci. A nije. I dalje traje, evo. I evo, sad se nadam, neka nova garnitura je tamo s kojima ćemo moći sjesti i reći, molim vas, pročitajte to. Čekaj, tebi visi koliko? 3-4 milije kuna? Ma ne, oni su sad to smanjili na 400 tisuća. Ali igramo se 15 godina, evo ja tebi razbijem sad ovaj stol i ti kažeš da taj stol vrijedi 500 kuna, dobro, 500 kuna i onda me tužiš na 75 tisuća kuna. Evo. Pa sjeti se ovog slučaja iz Zadra. Od prije možda par mjeseci, kad je ovaj čovjek pukao na kraju i pobio sve i onog stečajnog upraviteljice. Da, nažalost, to je... To te na kraju, pričali smo prije što si ušao, rekao si, stvarno, čovjek, dovedu te do te razine ludosti da ne znaš više šta bi, da čovjek ono počne razmišljati na sulud način, evo, ko ovaj čovjek u Zadru. Njemu su isto tako procijenili da bi se naplatili imovinu one hale na nešto smiješno na kraju i čovjek pukao, ubio ih je koliko, troje, četvero, onu stečajnu upraviteljicu, jel tako, tu ekipu koja je trebala ući u njegovo vlasništvo. I svi kad čitaš kasnije ljude iz Zadra koji su ga poznavali, kažu ono, čovjek je stvarno na mjestu bio pošten, jednostavno nije izludio. Ono, uzeli bi mu sve što je radio cijeli život pred očima. Ja ne idem psihologu, psihijatru. Ja imam odvjetnika jednog za Pazin, Nikolu Badovinca, i imam za jedan drugi problem veliki u mom životu. Moram ih spomenuti, Danijela Hanika i Mato Matića. Oni su moji, da njih nema, ja bi vjerojatno eksplodirao. Ne, oni mene znaju i smiriti i objasniti ovo. Ja, znaš, ono, nije dovoljno to što si ti u pravu. O, sine moj, znaš, kao, jesmo mi u pravu, pravno, sve stoji, 100% smo u pravu, ali, znaš, i ta rečenica pravo je pravda, nisu, gledaš, ono, narkokartele, serije, i misliš što, joj Bože, znaš, gdje to postoji, i onda budeš 17 godina na sudu, ili, znaš, ono, evo, recimo, konkretno, jedan primjer, apsurda. Recimo, nama je davno prije jedna žena ušla u stan, bespravno, potpuno. Evo, ti si recimo sad na moru, ja ti uđem u stan. 5 godina sam je sudski tjerao iz svog stana. 5 godina. Bez ikakve pravne osnove. I onda ti meni objasni, onda pitaju zašto. Znaš, pa daj, neki čovjek će to, ko to ima u malom prstu, razbucat ovako. Evo. Samo postavi prave ljude na prava mjesta, ubrzat stvar, i biti čestiti i pošten koliko se može, ono, maksimalno, i to je to. Pravosuđe je definitivno, kako svi da, kažu, rak. Ali ja ne vjerujem, kako bi ti rekao, vjerujem pravosuđe. Ja vjerujem, znaš, vjerujem tim sucima kad gledam na vijestima. Bez obzira, teško je osuditi bilo koga da bilo što, ali, ono, ako si kriv, odgovara. Ako nisi, ne odgovara. Znaš, ono, jednostavno da je čovjek opušten. S te strane, ako sam kriv, kriv sam. To je to. Mislim da je to najveći problem našeg društva i kad ga riješimo da ćemo probati početi rješavati druge.